sigurno nikad neće biti svjetski poznate kao Čehovljeve tri sestre, ali i Marijine tri unuke i prije no što smo ih upoznali u Hrvatskoj, već su obišle nešto svijeta. U dokumentarno igranom filmu one se predstavljaju kao neobične i duhovite, raspjevane i nostalgične žene koje svojoj pokojnoj baki Mariji Violić žele postaviti dostojan nadgrobni spomenik. Jesu li u tome uspjele? Saznaćemo za nekoliko dana na projekciji filma u sklopu 9. Zagreb Film Festivala. Prije nego u kino dvorane ušli smo u stan glumice Nine Violić i zamračili ga. Ona naime ima prvi film, doduše prvi film u kojemu ne glumi. Tako ovih dana Nina Violić šalje pozivnice za premijeru filma Marijine, koja će se održati sljedećeg utorka u kinu Tuškanac. Jer riječ je o filmu u kojemu se, zajedno sa svojim sestričnama, u potpuno obiteljskoj produkciji oprašta od pokojne bake Marije Violić. I to, kako smo vidjeli na ovoj posebnoj projekciji, na sasvim originalan način. Ja sam Nina, najstarija Marijina unuka. Ovo je Željka, ovo je Danira. Naša baka Marija Violić umrla je prije 6 godina. Odlučili smo joj napraviti nadgrobni ukras. Počivala u miru. Dobrodošli. Dobar dan. Jako smo sretne nas tri, što ste svi stvarno došli. Znači, to je Marijin grob. Mi bi htjeli da vi nešto smislite. Galeb, papa, golub, patka. I u stvari smo se mi uglavnom bavili susjedama i načinom na koji ćemo animirati susjede i ono u biti voditi tu cijelu priču. Ja sam bila nekakav ono majstor cijele ceremonije, tako da onako po prvi put nisam uopće pomislila šta ja trebam raditi, nego sam samo htjela u stvari tu priču koju smo htjeli ispričati, taj scenarij, ono scenoslijed, slijediti. Radnja filma Marijine odvija se u stanu pokojne bake Marije Violić u Rijeci na Trsatu. Tu su sestrična Nina Violić, redateljica i scenaristica filma Marijina Željka Sukova i njezin suprug, snimatelj i montažer Aleš Suk, prije 2 godine doselili iz Praga s djecom. Osnovali su filmsku producentsku kuću Udruga Ukus i u potpuno gerilskim uvjetima počeli snimati filmove. Prvi film bio je o riječkom piscu Janku Koliću Kamu. A drugi, ovaj o baki, mnogo intimniji. Jedina glumica u filmu je Mila Čuljak, koja glumi treću unuku Daniru Violić. Glavne uloge imaju autentične bakine susjede. Gospođa pokojna Marija bila mi je kao druga majka i htjela sam da film bude jedna posveta, dostojna poštovanja koje gajim prema njoj. Zato sam pristala. To nije bila gluma, nego čisto s moje strane na Turščik sam bila. I bilo je lijepo. I za svih nas je to bilo neko onako iskustvo raditi film iz razloga što smo imali potrebu napraviti to za baku, koja se uvijek bojala da će biti zaboravljena kada umre. Dakle, to je bio neki razlog. I s obzirom na to, uopće nam nije bilo važno ta situacija što nemamo novaca za to. U biti mislim da nije bitno imati puno novaca da bi nastao film. Bila mi jako draga i tako. Ponekad smo se i malo povređale jer ja sam jako prosti tip i tako. I to se vidi iz filma, ali posle smo sve izgladile. Pa film je u stvari neki miks između dokumentarnog i igranog filma i to je također nastalo spontano. Ovaj dokumentarni dio je izvađen iz tog realnog konteksta gdje je bila večera sa susjedima i našom bližnjom rodbinom i prijateljima, a ovaj ostali dio filma je u stvari nešto možda bi trebao predstavljati naš odnos prema samoj smrti, prema tim ritualima koji su vezani za smrt. Ono što je meni bilo važno kad se film na kraju montirao, da opet ima jako i taj nekakav emotivni, intimni pristup i da nije sve fora. Toga sam se najviše bojala jer je taj dan izgledao stvarno kao jedan ono najdivniji posthumni parti.
Međutim, baš ima u filmu nečeg lijepog onoliko koliko ljudi mogu prihvatiti da se sa osobama koje umru imaš pravo prostiti kako god ti želiš. Slijepa sam, slijepa sam, nitko me ne vidi. Možda je ovo priča o tome kako sve u životu treba raditi iskreno i iz srca. A možda i podsjetnik na to da je ipak mnogo lakše raditi film o bakama nego li o majkama.